učilišta izveo jednu hiperbolu od Platona, pa postolaru i učiteljima. Ne znam je li imao na umu i Platonovu akademiju ili neku drugu Aristotelovu. Kad je znanje u pitanju, Platon je navodno, duše to je zapisano, volio reći da je mišljenje jedan brisani prostor, pustoš, čistina između neznanja i znanja. Kad čujete da neko nema mišljenje, sjetite se prljavog Karija. Pogledajte taj film. Naravno, mišljenje liječnika je jedno. Mišljenje znanstvenika, matematičara je formula. Mišljenje pravnika je već nešto treće, ali ima nekakvo utemeljenje, a sva ova druga mišljenja su upravo ono o čemu je govorio Platon, jedna pustoš, brisani prostor, čistina između neznanja i gluposti i znanja. Taj put je dug do znanja. Ja vam neću ovdje kaditi i objašnjavati, što ne znači da su to moji prethodnici radili, ali neću ponavljati koliko je znanje bitno i koliko ste vi pametni jer ste odobrali put znanja. To ste valjda znali prije nego što ste krenuli ovome i prije nego što ste čuli mene, što ću vam pametno reći. Znate šta je znanje. Isto tako znamo da je Platon imao vrlo izopačene poglede na demokraciju, ulogu žena, općenito građanstva, na javne poslove, da ih je duboko prezirao i smatrao destruktivnim štetočinama i da je u stvari državu vidio ustrojenu kao jednu finu diktaturu, kao vojsku. Vaš put je svakako da postanete akademija, da se tako zovete. Naime, vi ste učilište iz razloga koji su jedne malo ovako reduktivne prirode, naime, osnivači nisu bili pretjerano, nisu bili megalomani. Shvatili su da se mora krenuti od učilišta i da se to tako treba zvati. Nekako su se s respektom i poniznošću, mada je riječ poniznost nešto što ne vežem previše uz vojnike i prečesto, ali u ovom slučaju s poniznošću odnosili prema veličini i zamašnosti izazova vojnog obrazovanja. To je jako teško. I zato učilište. Međutim, nakon toliko godina to učilište djeluje malo prereducirano, kao autoškola, vi ste akademija. I na engleskom ovo se zove Military Academy. Zove se Military School. To vojno učilište, odnosno sutra, nadam se, akademija, tu odluku moramo donijeti više faktorski i više vektorski, dakle, na nekoliko razina. Usuglasiti je i potpisati, ako do toga dođe. Ako ne dođe, ja sam rekao nešto što mislim i što vidim. Ta akademija, naravno, nikada neće biti glazbena, ali muzička akademija, neće biti ni likovna akademija, niti nikakav pandan, ono će i dalje biti u sustavu zapovjedanja vertikale, barem u C2, command and control, ako ne u C3, i neće biti neovisna misleća institucija slobodnih ljudi, vedra duha i toplih namjera, kao što je to sveučilište koje upravo osnivamo i kojim čestitam na formiranju senata. To je jedan zalogaj i to zalogaj veličine svadbenog obroka. Biće jako teško, bit će zahtjevno, ali je dobro da smo od potrebe obrazovanja koje smo obuhvatili pojmom učilišta došli do toga da radimo, razmišljamo i radimo na osnivanju sveučilišta i vojne akademije koje nikada neće biti akademska sastavnica tog sveučilišta, nego će biti dio sustava vojska, a to znači Platonove države, o kojoj je komu je kriv zapovjednik počeo govoriti, pa evo ja sam u tome našao light motiv i Platon nije puno bolji od Marksa što se toga tiče i njegovih odnosa prema otvorenom i slobodnom društvu, Karl Popper ga je tekako citirao kao jednog od tri najveća neprijatelja otvorenog društva, Platona, Hegela i Marksa. A mi smo otvoreno društvo, ali mi smo isto tako i vi ste vojska, a vojska je stroga hijerarhija u kojoj vrijede pravila komuniciranja, zapovjedanja i poslušnosti i one koji nije u stanju i spreman suspregnuti svoj ego i svoju osobnost, a svatko je ima, taj vjerojatno nije odabrao pravu profesiju. To je težak posao. Svoj vrijednost spada, dolazi do inflacije, kao kad se akademska zvanja i titule dijele onima s kolca i konopca i onima koji su pali s kruške, ne valje, više ih niko ne cijeni. Tako niti govori koji se ponavljaju iz dana u dan nemaju težinu ako nemaju neki novi sadržaj, a nemaju neki novi i bitan sadržaj. Ja vam želim da, kao kada banke recimo počnu odbijati vaš novac i pitaju vas jel te dala strina ili stric i koliko, kako si to zaradio i tako svakoga i svatko je. Kad novac prestane biti interesantan bankama, to znači da te novac u stvari više nije ni novac. E, to je nešto do čega ovdje ne smijemo doći.
ovo uvijek mora biti prestižno i elitno mjesto. I više nego što je bilo do sada. I s ovim inflatorno-deflatornim opažanjima u glavi, ja vam želim sretan Božić, vama i vašim obiteljima, i najdražima i najmilijima, zdravlja, i onda nakon toga opet zdravlja, sretnu, uspješnu godinu i da u ovom svijetu u kojem, evo baš jučer u Koloradu, to je jedna od 50 američkih država, nekakav lokalni sud zabranio predsjedničkog kandidatu da se kandidira, to sve skupa postaje jako teško zapratiti. Mi ćemo se ovdje lijepo ulogoriti kod sebe doma i gledati što se događa vani i graditi svoje institucije, a s drugima biti pristojni, lojalni, dobronamjerni, ali gledati prije svega sebe i svoje interese. Tako ja to vidim. Sretna nova godina i domovini vjerni.